Poštovani gledatelji, dobar dan. Povod današnjeg gostovanja u emisiji je najava i predstavljanje sportsko-kulturne manifestacije Memorijal Marije Topić, koji 6. godinu za redom Udruga invalida rada Zagreba organizira pod pokroviteljstvom Gradskog ureda za socijalnu skrb i osobe s invaliditetom. Ja sam Stanko Svečak, djelatnik udruge, a sa mnom u studiju su gospođa Neda Joksović, članica Skupštine Udruge invalida rada Zagreba, te gospodin Ivan Lazić, predsjednik nadzornog odbora Udruge invalida rada Zagreba. Prije nego što vrijeme posvetimo memorijalu, kratko ćemo predstaviti udrugu, a i na taj način moje sugovornike. Pa, gospodine Lazić, možete nam reći koju riječ više o udruzi? Pa kratko, udruga je osnovana 66. godine, s obzirom da je svima nama poznato da je u Vinkovcima bila najveća raskrsnica željeznička za vrijeme Jugoslavije i tada se tamo najviše događalo nesreća, tako da su ljudi doživljavali hendikep svoj na ovaj ili onaj način. I onda je došla ideja da su oni organizirali jednu grupu koja je zaštitila invalide rada i tako. Su u svim gradovima se organizirale udruge invalida rada. Tako i u gradu Zagrebu. I ja mogu reći sa divljenjem, sa pohvalom da je udruga invalida rada Zagreba jedna od najbrojnijih i najjačih. Mi okupljamo danas, ne znam, oko 9,5-10 tisuća članova sa plaćenom članarinom. To nije samo okupljanje ljudi pa na spisku. Oni su platili članarinu i oni su u evidenciji. Zahvaljujući našoj stručnoj službi koja o tome vodi brigu. Tako da ta naša udruga, koliko god broji svojih članova i ima, za njih vodi brigu o mnogim stvarima, o događanjima kao što je, evo recimo sada i ovo događanje, memorijal gospođe Marije Topić. Vi ste član od samog početka, odnosno 1966. godine i danas ste jedan od dvojice živućih članova koji su bili na osnivačkoj skupštini tada. Koji je onda, znači, spomenuli ste Vinkovce, koji je onda u principu bio povod osnivanja takve udruge? Da se zaštite prava invalida rada ili da se pomogne invalidima rada? Evo. Upravo tako. Nažalost ste rekli da jedan sam od prvih i bilo je zamišljeno pomoći invalidima rada u svakom segmentu, tako da su se invalidi rada mogli žaliti ako u svojoj radnoj organizaciji nisu bili dobro prihvaćeni ili stavljeni na drugo radno mjesto gdje su mogli obavljati. I to danas isto traje, a kod nas u našoj udrugi invalida rada pogotovo, jer ih je jako puno. Imamo, zahvaljujući našoj stručnoj službi koju moram pohvaliti od svih segmenata pa dalje, imamo pravnika. Budemo o tim programima malo kasnije. Pa onda uglavnom danas su svi naši članovi udruge invalida rada jednako zastupljeni i ako kome što treba, kakva pomoć, on se obraća našoj udruzi i ona mu pomaže. Gospođa Joksović, koliko ste vi članica udruge? Ja sam se u udrugu učlanila 1987. godine kad sam dobila tjelesno oštećenje. Međutim, nisam bila aktivna tada jer nisam ni znala da ima neke aktivnosti, samo sam platila članarinu i tako je to redovno bilo sve do 2000. godine. Kako je iz vaše perspektive danas položaj osoba sa tjelesnim oštećenjem, odnosno invaliditetom, u vašem slučaju invalida rada? Kakav je njih danas položaj? Evo, gospodin Lazić je spomenuo i našu udrugu koja brine za njihova prava. Evo, možete mi reći koju riječ više? Danas je upravo to, zahvaljujući radu i djelatnostima koje se rade u udruzi, zaštita invalida rada puno bolja nego što je bila prije. Jer se o njoj čuje. Prije se nije ni čulo o toj udruzi koja je bila toliko kao što je sada, jer nije imala aktivnosti, nije imala uvjete rada i gdje bi radila i pružila pomoć osobama sa invaliditetom. Dobro, hvala.
Evo, čuli ste osobe koje imate tjelesno oštećenje, invaliditet ili ste invalidi rada, javite nam se na Novu cestu 86 u Udrugu invalida rada Zagreba, doznajte svoja prava, eventualno povlastice i učlanite se u udrugu i učinite udrugu jačom. Evo, ovaj prvi dio emisije smo posvetili malo generalno ovako u udruzi da gledatelji čuju, a sada bi malo krenuli sa današnjom temom, a to je Memorijal Marije Topić, sportsko-kulturna manifestacija koja će se ovu subotu, 11. svibnja, održati na Športsko-rekreacionom centru Jarun na otoku Trešnjevka pod nadstrešnicom koja je sagrađena i namijenjena upravo osobama sa invaliditetom. Našim članovima, a i vodstvu udruge, ova manifestacija je posebno draga. Pa evo, gospodine Lasiću, zašto je to tako? Pa to je, povod je gospođa Marija Topić. Žena koja je jako puno udruge invalida rada dala. I što ovdje kaže, isti smo svi. Da, i ona je to tražila i upravo na tome i radila, tako da isti smo svi. A upravo naša udruga okuplja sve udruge invalida rada širom Hrvatske koji mogu doći i učestvovati u našim, našim akcijama, sportsko-rekreativnim i svim ostalim. A tu se družimo i izmjenjujemo iskustva kako vi u svojem gradu postižete prava za ovo, kako mi za svoje ovo. To je jedno veliko druženje i jedno veliko opuštanje. Tako da se mnogi se nisu vidjeli od prošle godine do ove i tako da. Znači, na memorijalu u principu možemo reći da se prisjećamo gospođe Marije koja je bila predsjednica punih, odnosno skoro 14 godina. 14 godina, da. Obzirom da je imala povjerenje članova, znači da je bila stvarno izuzetna osoba, da je toliko bila na takvoj poziciji. Pa gospođa je gradila takav odnos. Ona je gradila takav odnos da svi budemo isti i bez obzira gdje je ko na kakvom položaju bio ili je sada, ali da svi jedni drugima pomažemo. A to je upravo sada ovdje, zahvaljujući, ja ću opet reći, zahvaljujući našoj stručnoj službi, da mi svi koji učestvujemo u ovoj manifestaciji, učestvujemo na taj način što nas vi iz stručne službe usmjeravate, dajte pomognite ovdje, dajte ondje i tako dalje. To je jedna bit da smo svi jednako zastupljeni i svi jednako i možemo učestvovati u toj manifestaciji. Gospođa Joksović, gospođa Topić je došla na mjesto predsjednice 2000. godine. Što smatrate njenim najznačajnijim dijelom, odnosno najznačajnijom ulogom? Što je posebno nešto što je napravila? Pa, gospođa Marija je bila divna osoba, puna entuzijazma, imala je puno radnog elana i energije. Ona se borila da se naši članovi udruge invalida rada zalažu i da idu na mjesta gdje se diskutira i donose propisi u vezi problematike invalida rada i njihovih prava. Isto tako, na taj način ona je u stvari postigla to što je išla i stupila u kontakt sa gradskim uredom za zdravstvenu zaštitu i osobe sa invaliditetom, pa onda u Ministarstvu za demografiju i socijalnu politiku mladih, od kojih i imamo podršku za naše programe koje mi provodimo. I to je ona pokrenula i došla je u javnost, a nismo imali još uvijek prostore i nije se baš moglo neke aktivnosti održavati, ali ona se borila da nama bude što bolje i da nam život bude kvalitetniji. Za vrijeme nje je udruga povećala svoje članstvo. Možete joj to... Bilo je 1000 članova kad je ona postala predsjednica, a nažalost kad je otišla onda je bilo 10.000 članova. Toliko se povećao broj, ali ljudi nisu dolazili radi toga da bi
samo da bi dobili neke beneficije, nego su dolazili radi druženja da poboljšaju kvalitetu života. Međusobno su komunicirali i jedan drugome su davali savjete iz vlastitog iskustva. Puno ih ima koji su bili sami kod kuće, ali onda se oni trebaju dići, otići, doći, biti i sudjelovati u mnogim aktivnostima kojih danas imamo preko 20 u udruzi. Tako je, znači udruga između ostalog pruža, omogućuje svojim članovima velik niz programa kroz koji mogu dobiti recimo besplatnu pravnu pomoć, pa otići u toplice na liječenje kroz rekreativno-zdravstveni program ili u sklopu klubskih aktivnosti sudjelovati. Može svaka osoba naći nešto za sebe, pa do mobilnog tima ili preventivno-zdravstvene akcije u kojima se može kontrolirati krv i šećer u krvi. Znači, kroz nekakve aktivnosti svakodnevne koje su potrebne osobama sa invaliditetom, udruga to njima omogućuje. Ja bih ovdje nadopunio malo, baratamo sa 1000 članova, nije točno, jer gospodin Petrač je bio predsjednik i gospođa Marija je tada radila i ja puno tamo. Mi smo počeli sa 250 članova. A da smo sada došli, narasli na ovo sve skupa. 2000. Pričamo o mandatu od kad je gospođa Topić došla na mjesto predsjednice, to smo spomenuli. Dobro, ali treba spomenuti i onaj dio koji je bio i prije nje. Prije, jasno. Gospodine Lazić, vi ste u tijelima upravljanja udruge od samog početka. Što je za vas značila Marija Topić, odnosno taj njen radni elan? Što je to donijelo u samom funkcioniranju udruge? A gospođa Marija kad je došla na mjesto predsjednice, zahvaljujući upravo gospodinu Petraču i meni, koji smo joj bili jedna od velikih podrški, i promijenilo se jako puno. Promijenilo se i to što je ona tražila i molila na sve strane načine da zaposlimo svojeg pravnika, tako da je svaki naš član od onda do danas može doći u udrugu i zatražiti pravnu pomoć bilo kojeg oblika. To je bila njezina želja, zamisao, i ta zamisao je isprovedena i to je ona i danas tu. Možemo reći da je uredila funkcioniranje udruge u smislu organizacije? Sigurno, i zahvaljujući gradu Zagrebu koji joj je pripomogao u tome, jer nismo imali financijskih sredstava i oni su pripomogli, dali su financijska sredstva i danas pomažu, tako da je ona i organizirala stručnu službu sa pravnikom. Mi smo promijenili već 2-3 pravnika, sad imamo ovog mladog dečka novoga koji je po mojem mišljenju jedan od najboljih. S njim možeš razgovarati o svemu i svačemu, ali uvijek ti je dostupan da ne moraš čekati red kad ćeš doći na red pa mu dati. Naravno, stvar postoji jer nas se javi puno i tako. Ali je taj dio gospođe Marije bio jedan od poteza i sljedeći, ali to je bio još i prije, da se preselimo iz Savske. Mi smo bili u Savskoj, upravo smo sam danas ujutro razgovarali, gdje smo bili u jednoj sobici 4x4, još je bila jedna gore 5x5 i to je bilo sve. A danas imamo prostora i još uvijek je taj prostor premali. Kad ga sad pogledate, da je premali. Nastavit ćemo dalje. Gospođa Joksević, kakva je gospođa Marija bila, gospođa Marija Topić, kakva je ona bila kao osoba? Evo, vi ste bili prijateljica njezina, pa evo, riječ dvije. Bila je divna osoba, zračila je sa ljubavi i brigom za ljude. Svakome je našla poseban pristup da mu priđe i pomogne pri rješavanju problema. Uvijek je našla vremena da primi bilo koga koji se najavio da bi razgovarao sa predsjednicom. Bila je od jutra do na večer u udruzi, radila je. I borila se da poboljša kvalitetu života putem raznih razgovora, putem davanja savjeta. Ako ona nije mogla nešto zacrtala da će riješiti neki problem, ako nije mogla riješiti, ona nije odustajala, nego bila ustrajna da to riješi i u tome je jako puno uspjevala i jako nam nedostaje. Ustrajna i otvorena prema svima, bi mogli tako. Prema svima, svakome jeste dala, bez obzira o kome se radilo ili bio član koji neko došao pitati neki savjet, uvijek ga je pružila svima redom. Evo, možemo to reći da je u principu i razlog zašto se naši članovi, a i generalno ne samo naši članovi, nego i suradnici udruge sa radosti prisjećaju gospođe Marije i to je razlog evo zašto i mi, odnosno Udruga invalida rada,
svake godine od njene smrti organizira Memorijal Marije Topić. Evo sad bi se posvetili samo u principu održavanju memorijala koji će znači biti, kako sam rekao, u subotu 11. svibnja s početkom od 8 sati na Športsko-rekreacionom centru Jarun, otoku Trešnjevka, kako sam i rekao, pod nadstrešnicom koja je prilagođena i namijenjena osobama s invaliditetom. Već sam spomenuo, znači da svake godine nam pokroviteljstvo pruža Gradski ured za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Pa evo, gospodine Laziću, vas bi pitao malo o organizaciji samog memorijala. Kako je to organizirano, odnosno kako je predviđeno natjecanja i vezano uz to sve? U detalje? Ne, u detalje. Same organizacije ja ne bi ulazio, a sam spomenuo stručnu službu, zahvaljujući njoj, da mi sudionici nismo bili toliko angažirani i potrebni, vi ste to sve odradili. A zamišljeno je u nekoliko disciplina sportskih, uz ostala druženja, tako da je to jako dobro zamišljeno i jako dobro organizirano. Ja sam uvjeren, jer iz godine u godinu svaki puta je puno bolje, tako da je prošle godine svima ostao u sjećanju to druženje, tako da ove godine već znam da će biti još nekih događanja po pitanju tih. Ja bih evo samo dodao, znači, da je sam memorijal organiziran, znači, kroz prednatjecanja kroz koji mogu sudjelovati članovi udruga diljem Hrvatske matičnih, pa onda, znači, njihovi pobjednici se nalaze ovdje u Zagrebu, kako smo rekli, u subotu i sudjeluju u finalnim natjecanjima kroz tih 7 sportskih disciplina. Ja to nisam sada htio spomenuti, baš sam očekivao da ćete potaknuti to pitanje. I da, naša udruga, s obzirom na veliku masovnost, pa onda ne možemo reći evo ti ćeš nastupiti ti u ovoj ili onoj disciplini, nego je određeno svaka disciplina, u svakoj disciplini se svatko mogao prijaviti, tako da smo imali u svakoj disciplini po 20-30 učesnika koji su se prijavili u prednatjecanje. A samo 2 je moglo otići naprijed. Tako da je to jedan ravnopravni dio i jedan, po meni, pošteni dio odrađenog posla, da svaki kroz godinu dana da je moguće doći tamo trenirati i upražnjavati viseću kuglanu, pikado i tako dalje. Šah se igra svaki dan i to. No, streljaštvo, ja sad moram se dotaknuti streljaštva jer ja dolazim iz te discipline. U streljaštvu mogu dolaziti u streljački klub Kustošiju. Naravno, u određeno vrijeme i sve to i tako dalje. Tako da se streljaštvo odvija. Zašto? Zato što streljački sport zahtijeva određena pravila. Jasno, to će biti, znači, jedina u principu disciplina koja će se odviti van Športsko-rekreacionog centra Jarun u streljačkom klubu Kustošija u zračnoj streljani Kustošija. Da, jer nemoguće je organizirati i dozvoliti da svatko gađa kako. Taj prostor mora biti zatvoren i zaštićen od ostalih, ne samo sudionika, nego i gledatelja. Gospođa Joksović, bi vi nešto još nadodali vezano uz organizaciju, a da povežemo to i sa gospođom Marijom? Gospođa Marija je jako voljela sport. Bila je za sve stvari, ali mislim, sport je jako voljela i u tome je učestvovala. Naročito je voljela belu. Igrali smo belu poslije radnog vremena kad je bila tamo. Došli smo, igrali i bila je sa svima izvanredno ljubazna. Mislim, nema riječi da se opiše njen bogati život i entuzijazam koga je imala. Imali smo još druge aktivnosti koje smo se bavili, dakle belot, pa na baci krug, viseća kuglana, pikado
i kuglanje je bilo. I streljaštvo, I volite, streljaštvo. Ti si pomenio streljaštvo, pa ne moram sada i ja dobro. Dobra, dajte mi recite, ove godine, sada je obzirom da su prednatjecanja prošla, očekujemo finalna natjecanja, da li ste se vi, gospođa Joksović, na neku disciplinu, jeste se vi prijavili i na taj način sudjelovali? Evo, Ja jesam. Ja sam u svakom dosadašnjem, evo ovo je 6. Svaki put sam sudjelovala i to u belotu, na baci krug i viseća kuglana. I ove godine sam isto tako sudjelovala u sve te 3 odlično. discipline. A vi, gospodine Lazić? Ma ja sam u svemu skoro, ali belot kada Neda govori, čekam da to spomene, a ja ću sad nadovezati. Belot je uvršten jer je to nekako masovno, ali gospođa Marija je volila belot. I zato ta disciplina će ostati i trajati njoj sa ljubavi i sjećanje. A jesam se, prijavio sam se u visećoj kuglani, naravno u belotu i streljaštvu. Naravno nisam prošao kvalifikacije jer ima strelaca danas puno boljih od mene. A u visećoj kuglani sam prošao, kvalificirao sam se, međutim učestvovat ću u belotu. Jer tu osjetila je naša organizacijska služba da nam treba, tako da neću nastupiti u visećoj kuglani nego u kartanju belota. No, meni je bitno da ja učestvujem u bilo kojoj disciplini i da se družim i da Imate kakva očekivanja za subotu? Ili je to onaj moto, bitno je sudjelovati, učestvovati, a rezultat je manje bitan? To su me već pitali pa sam rekao očekujem da nam bude lijepo vrijeme. Jasno. I pratim prognozu kao i kažu da će subota biti lijepi dan. No, nešto ujutro će biti hladnije, a pred večer isto tako, a bitan je nama cijeli dan. I ne mogu prognozirati i reći da su naše ekipe dobro spremljene, da sport je sport uopće, a ovdje kod nas u našim krugovima mi nismo redoviti sportaši da redovito treniramo, ali očekujem dobre uspjehe i naših natjecatelja. A što je najbitnije, poslije toga očekujemo u Stamburicu da će biti to dobro. Pa ja bih samo dodao da bez obzira što se tu radi o osobama sa invaliditetom, da se mogu iz iskustva reći da se prepozna ona želja za pobjedom, bez obzira kakva je situacija. Ne možemo reći samo pojavit ćemo se i bit će kako će biti. Mislim da se kod svih natjecatelja osjeti ta želja da se pobjedi. Spomenuo bih i da će ove godine nam praviti društvo ukupno 11 udruga, govoreći cijelu Hrvatsku, kroz prednatjecanja i samo, znači ova finalna natjecanja uključeno je bilo preko 150 natjecatelja, pa ovim putem mogu i pozvati sve gledatelje koji su zainteresirani da se dođu malo podružiti, podržati osobe koji se stvarno trude osvojiti i najbolje predstaviti svoju matičnu udrugu i da se naravno ostanu s nama uz dobru zabavu nakon toga. Spomenuo bih također kako bližimo se i kraju emisije, spomenuo bih da osim ove manifestacije udruga organizira čitav niz drugih manifestacija kroz cijelu godinu, tako da i ljudi koji nisu članovi mogu se priključiti našim aktivnostima i mogu vidjeti što i kako radimo. Pa to možete vidjeti, ko je informatički pismen može vidjeti na našoj internet stranici www.uir-zagreb.hr ili putem našeg Facebook ili YouTube kanala, pa ko je zainteresiran slobodno može vidjeti. Pa evo bih dao samo završnu riječ, skoro pa smo gotovi. Pa ja bih samo rekao u završnoj riječi, svi koji se nisu učlanili u udrugu invalida rada neka dođu i nek se učlane, neće pogriješiti. Imaće aktivnosti kroz cijelu godinu i kroz u raznim događanjima. Neka dođu i nek se učlane pa će sve dalje vidjeti. Vi, gospođa Joksović, neka Evo, mislim, htjela bih reći da dođu jer imamo jako puno aktivnosti gdje čovjek uvijek može naći nešto za sebe.
i doći, popričati, bit će mu lakše ako dođe u udrugu, bar imamo, da napomenem i ove druge aktivnosti koje imamo, ili ima vremena. Dobro, imamo aktivnost, gotovo. Malo još skratimo, da. Da, dobro. Tako. Evo, ništa, vrijeme nam polako ističe, imali bi mi još tu o puno toga pričati, a evo, još jedanput vas pozivamo sve i na memorijal i dođite i kod nas u udrugu Invalida rada Zagreba na Novu cestu 86 i ovim bi i završili, pa tako da, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav od nas iz studija.